Novi propisi o penzionisanju u Srbiji primjenjivaće se od 1. januara iduće godine, kada se granica za odlazak u starosnu penziju za žene pomjera za 6 mjeseci, pa će moći dobiti penziju sa 62 godine života i najmanje 15 godina staža osiguranja. Za žene će se do 2032. godine postepeno pomirati starosna granica za penzionisanje da bi od te godine i one kao i muškarci imale uvjet za punu starosnu penziju sa navršenih 65 godina života. Kod muškaraca i dalje važi isti uvjeti za penzionisanje 65 godina života i najmanje 15 godina staža osiguranja. Pravo na punu starosnu penziju i žene i muškarci mogu ostvariti i sa navršenih 45 godina staža osiguranja, bez obzira na godine života. Za ostvarivanje prava na prijevremenu starosnu penziju od 1. januara iduće godine, muškarcima će biti potrebno 40 godina staža osiguranja i najmanje 57 godina života, a ženama 38 staža osiguranja i najmanje 56 godina i 4 mjeseca života. U tom slučaju penzija se trajno umanjuje za 0,34% za svaki mjesec prije navršenih godina života propisanih za sticanje prava na punu starosnu penziju u toj kalendarskoj godini. Ukupan iznos umanjenja za prijevremenu starosnu penziju maksimalno može iznositi 20,4%. Građanima koji namjeravaju da se penzioniraju po propisima koji važe u ovoj godini, radni odnos mora prestati najkasnije 29. decembra. Zahtjev za penziju se podnosi najkasnije 30. decembra, što može da se učini i poštom, kao i preporučena pošiljka. Podnošenje zahtjeva 1. januara i kasnije podrazumijeva primjenu uvjeta koji važe u toj godini. Sve filijale, službe i ispostave Republičkog fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje radit će u subotu 30. decembra od 7:30 do 15:30 i to samo službe prijema zahtjeva i pravne pomoći, kako bi se omogućilo osiguranicima da blagovremeno podnesu zahtjev i ostvare pravo na penziju u skladu sa uvjetima važećim u 2017. godini. Zahtjevi će se primati bez obzira da li su priloženi svi dokazi potrebni za odlučivanje o zahtjevu za penzioniranje.